Slavko Kolar je na mnogo načina veći od života. Imao je veoma osobnu ličnost i bogatu bibliografiju, ali to je samo dio njegovih postignuća. U svojim novelama hrvao se sa malograđanskim društvom i težio je za socijalnom pravdom. Ukratko, želio je da se ljudi ponašaju normalno jedni prema drugima, no to je izgleda teže realizirati nego što se čini. Nije se bojao izražavati svoja mišljenja, i ako ste kad čitali njegova djela, znate da nije nikoga štedio. No, tko je Slavko Kolar i zašto je značajan? Engleska Wikipedija ima odličan opis Kolara. Stvarno udara u srž njegove osobnosti. Pročitat ću vam prijevod u cijelosti. Slavko Kolar bio je hrvatski pisac. Očaravajuće, suze mi idu. Ali radi konteksta, evo ipak malo širi opis Kolara. Godina je 1891. Penzija je uvedena u Njemačkoj, ruski careveć Nikolaj je skoro ubijen u Japanu i Tesla izumlje kult transformator. 1. prosinca u Palešniku na svijet dolazi mali Slavko Kolar. Njegov tata Stjepan je po struci učitelj i kao rezultat njegova obitelj često mijenja prebivalište. Tako je Slavko Kolar osnovnu školu završio u Čazmi, a gimnaziju je pohađao u Bjelovaru, Zagrebu i Požegi. Kolaru baš nije išla najbolje matematika, a po svemu sudeći nije bio ni najbolji učenik. Trebalo mu je 9 godina da završi školovanje, ali svima na iznenađenje maturira iz prve. Ako je suditi po njemu i Mati Lovraku, valjda je potrebna takva dispozicija da se postane vrli književnik. Naravno, pošto je čovjek nama poznat kao autor s bogatom bibliografijom, možete pretpostaviti što je studirao. Agronomiju. Što je najbolje, ne samo da čovjek studira agronomiju, već specijalizira vinogradarstvo. Zna čovjek kako živjeti, nema tu šta. Nakon fakulteta radi kao agronom u Petrinji, ali isto poput tate često mijenja radno mjesto. Ovdje više iz razloga jer ne može zadržati radni odnos koliko se svađa s nadređenima. Nije imao dlake na jeziku i zbog toga je umirovljen u 34. godini života. Zamislite da je neko toliko naporan, da ga s toliko godina tjerate u mirovinu. Istinski inspiracija svima nama. Tek nakon ove epizode počinje pisati iz dosade. A što je najbolje, dobro mu je išlo. Za života Slavko Kolar je napisao više od 100 radova. Među ostalome 47 pripovjetki, 5 scenarija, 6 kazališnih dijela, 12 autobiografskih fragmenata, 10 dječjih pripovjetki, 8 agronomskih stručnih radova, 20 kritika, te 30 intervjua. U većini tih dijela analizira život malograđanskog društva. Likovi su mu karijeristi, konformisti i poluintelektualci. U jednoj riječi, likovi su mu sirovine. Kolarove priče su veoma sardonične, sa humorom koji ismijava situaciju u kojemu se likovi nalaze. Uz to, voli ići groteksno u detalje, s pokojim germanizmom. Evo dokaza. Stari Martin ima lošu navadu, da strahovito hrče. Neupućen bi čovjek mislio da se to legije štakorova riše po tavanu. Tako je i ovaj put tako grozno hrkao da se sam sebe preplašio. Mislim da je sada savršeno vrijeme spomenuti kako je Kolar pisao i dječju književnost. A to se iz nekog razloga nije ljudima svidjelo. Kolarovo najpoznatije djelo je zasigurno Breza. Iako nije dugačko, samo djelo ima dosta crnog humora i ima veoma melankoličan ton. Sadrži dosta kajkavštine, zbog čega bolje naučiš kako su ljudi pričali u tom razdoblju. Slično prijašnjoj tematici, Kolar piše o psihologiji turopoljskog seljaka s početka 20. stoljeća. Prikazuje prilike koje su imali, a nisu imali baš puno. Ljudi su neuki, bojažljivi, okrenuti sebi i usprkos svoje vjeri prilično su praznovjerni i iracionalni.
Ovako ponašanje je u skladu sa istraživanjima Roberta Torea, psihijatra koji je analizirao utjecaj siromaštva na mentalno zdravlje. Po njemu siromaštvo je izluđuje i zato ljudi razvijaju ovisnost jer im to pruža utjehu. U slučaju turopoljskih seljaka nezadovoljstvo se stvara iz svakodnevne borbe za goli život. Ako je seljacima nešto trebalo, onda bi to uzgojili. A ako bi žetva ispala loša, onda su gladovali. Odjeću su ljudi često radili sami, a čizme su većinom bile luksuz. Ljudi su tako išli raditi bosi u polje i to nije nikakva antička povijest, to je bila realnost za naše bake i djedove. Moja prabaka mi je pričala kako se većinom budila u 4 ujutro i išla raditi bosa na polje. Mi u kontrastu živimo veoma luksuzno i teško da bi se većina nas snašla u toj situaciji. Ja znam da ja ne bi. U takvoj dilemi se našla protagonistkinja Janica, koja se ne može konformirati takvom načinu života. To nije zato što je zla osoba, već suprotno. Janica je veoma ponizna osoba koja ne iziskuje zlobu prema drugima. Veoma je nježna, zbog čega je u konfliktu sa svijetom u kojem živi. Što god Janica napravi, uvijek je na meti obitelji Labudan. Tako je počinila strašan grijeh kada je rodila dijete koje nije bilo muško. Ni to ne može napraviti kako spada. Iako je izmorena od poroda, njezini je tjeraju raditi na polje nakon 10 dana. Kaj bi se tu po hiži potezala ko kakva frajla? Janica odlazi tokom kiše raditi na polje, te se ruši nakon nekoliko dana posla. Sada logično bi bilo da zovete doktora kada je nekom loše. Šta vi znate? 3 dana tako Labudani vijećaju i dogovaraju se da će otići po doktora i svećenika. Ali čak su i oko doktora podijeljeni. Ako je vračari nisu mogli pomoći, šta bi onaj zelembač doktorski znao? Janičin muž, Marko Labudan, je drugačiji od drugih ljudi u selu, ali je također veoma egocentričan i nemaštovit. Ne vidi dalje od svog brka i nema ikakve samosvijesti. On ne uviđa ljepotu svijeta oko sebe, drugi mu sve moraju objašnjavati. Zamislite radnju Romea i Julije, ali da Romeo voli samo Romea. Ovako Marko prvi put primijeti Janicu, kada mu njegov šef opisuje njezinu ljepotu. To je ta cura, rekao je on. Vidiš li kako je tanana, pa visoka, pa fina, kao breza. Pripovjedač nastavlja ovako. Bio je Marko čovjek služben, pa je tako valjda došlo te je izabrao Janicu za ženu. Da ugodi gospodinu Načumaru i da se pogizda pred drugom gospodom. Marko nema vlastito mišljenje, ne razmišlja ni o svojoj, ni o tuđoj sreći. Ako može kako omasiti brk, ma nema problema. Čitava priča je tako puna dosjetljivih i zgodno napisanih anegdota. Kolar dopušta čitatelju da sam zamišlja situaciju. Više se oslanja na ismijavanje nego na detaljiziranje. Tako da, ako ste mislili preskočiti knjigu i samo pogledati film, nemojte. To su dva različita svijeta, no zanimljivo je vidjeti kako je Kolar napisao i scenarij za film. Jedan od rijetkih slučajeva gdje je autor adaptirao rad iz jednog medija u drugi. Film je u ovom slučaju drugačiji jer sadrži više likova koji povezuju anegdote iz knjige. Neke anegdote iz knjige su tematski preformulirane da imaju više veze sa radnjom. Neću previše ulaziti u to, ali ima jedna scena Karmina koja se drugačije odigra u pripovjetci i drugačije u filmu. Ton je također drugačiji, zato što nema sardoničan humor pripovjedača, iako se dio osjeti u dijalogu seljaka. Film je jako dobro snimljen i dosta radnje je objašnjeno kroz govor tijela glumca. To se najbolje vidi u sceni kada se Marko vrati iz krčme doma, spremi se za krevet i legne spavati bez da uopće pogleda svoju bolesnu ženu. Kada Janica umre,
U knjizi Marko vidi bijelu golubicu kako leti iznad kuće, dok u filmu to primijeti Josip, lik koji se ne pojavljuje u originalnoj priči. Marko u filmu doslovno stoji u mraku. On je potpuno odmaknut od realnosti situacije. On se bavi sa svojim barjakom. Preporučam da pročitate knjigu i pogledate film, da vidite kako autor djeluje introspektivno na svoje djelo. Andrej Tarkovski ima odličan citat na tu temu. Kaže kako majka nikada ne rađa isto dijete dva put. Navodno je i korežirao film, ako je vjerovat hrvatskoj Wikipediji. Ne bi to bilo izvan njegove osobnosti. On je uvijek pokušavao nove stvari. No, to je u ovom slučaju malo teško, jer film je izašao 1967. A Kolar je umro 1963. godine. Čovjek je toliko pedantan da sve kontrolira iz groba. Slavko Kolar stvarno je k srcu prislonio izreku: ako želiš učiniti nešto kako treba, učini to sam. Ali ovo stvarno prelazi svaku mjeru. Ljudi moji, to je to od mene. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, a ja moram bježati jer sam baraktar na vjenčanju.